Hello! Zna se nama ženama desiti da se naš dragi odjednom povuče. I to naročito kad je veza na početku. I to nam nije najljepše iskustvo, jel da? Vjerujem da ako si to ikad doživjela, da te sad malo steglo u prsima. Meni to nije bilo ni najmanje ugodno kad sam imala davno takvo iskustvo. I danas ću ti reći koja je bila isto tako moja najjača pogreška od 4 pogreške koje mi žene radimo kad se naš muškarac povuče u vezi. Jer normalno je da želimo situaciju riješiti kako bi opet uživale sa svojim dragim. To smo mi žene. Prva česta reakcija nazvala sam je kolaps. Kad ti muškarac kaže da želi malo biti sam, da treba prostora za sebe, a žena samo osjeća kako životna energija nestaje iz tijela. Stoji ko paralizirana, osjeća se izgubljeno, prestrašeno, jadno, možda i brizne u plač, i totalno se raspadne pred njim. Sljedeća česta reakcija žena je da mole svoje partnere da ne odlaze. I tu želim odmah reći da nikad nije pametno moliti muškarca. Da, razumijem da kad nam se neko sviđa i lijepo nam je s njim, da ne želimo da ode. Da, ali dobro ga je, taj poriv da molimo, dobro ga je suzbiti, definitivno. Treći pogrešan korak je uvjeravanje muškarca da se to može riješiti radi čega se on želi maknuti. Kad žene krenu s coachingom, pa krenu pitanja, uvjeravanja, kao na primjer, pa reci šta ti se događa, jel te strah bliskosti, da li imaš možda problema na poslu? I onda ide uvjeravanje, pa znaš, sve to možemo riješiti, ajde da popričamo. San svakog muškarca je coachanje njegove partnerice, kad on nije dobro sam sa sobom. A šta misliš koji je bio moj favorit što se pogrešnih reakcija tiče? Mislim da je jasno. I coachanje je prava muška energija. I kad je žena u muškoj energiji i tako prilazi svom partneru, on ima poriv još brže se povući i još dalje od nje. I mog nekadašnjem dečku, dok ja nisam znala šta znam danas, je radi mog coachanja bome trebalo da zbriše iz Rijeke do Njemačke, da pobjegne od mene. I zadnji pogrešan potez koji mi žene znamo raditi kad se muškarac ima potrebu povući od nas je osuđivanje. Wow! Naprimjer, kad čujem od klijentica da kažu dok odmahu rukom, koji kreten, seronja, glupa, idiot. I uvijek mi je žao kad čujem da tako misle, zato što znam kako se osjećaju kad to izgovaraju, jer tako sam se nekad osjećala i ja, i nemoćno, i ljuto, i zbunjeno, i prestrašeno. I to je jedna od situacija gdje moje klijentice na individualnom coachingu odahnu i opuste se. I neke nakon i više od 10 godina se otpuste kad im objasnim zašto se muškarci povlače i kako je idealno reagirati. I baš kao što mojim klijenticama na coachingu govorim da zato jer nisu savršene, da to ne znači da nisu vrijedne ljubavi i da nisu manje vrijedne generalno i da zaslužuju biti u lijepoj vezi i da nisu ni glupe, ni idioti ako ih je strah ili imaju neke nedoumice po pitanju ljubavnog života. I isto to vrijedi i za njihovog muškarca. Ni on nije savršen. I on ima svoje strahove. I to nije razlog da ga se osuđuje i naziva kretenom. I osuđivanje isto koji coaching, muška energija, a njoj baš i nije mjesto kod žene kad je pored svog dragog, kad je u vezi. I da ponovim ukratko, koje su 4 apsolutno pogrešne reakcije žena kad se njihov muškarac povlači. Prva je kolaps i raspadanje pred muškarcem. Druga reakcija je kad molimo muškarca da se ne povlači. Opet naglašavam, moliti muškarca nikad nije dovelo do sreće u ljubavi. Treća reakcija, moja nekadašnja, redovita, koja nije poželjna, je coaching i uvjeravanje muškarca. Pokušaj razgovora, analiziranje, rješavanje situacije za njega.
I četvrta, s kojom također nema sreće u ljubavi, je osuđivanje partnera s raznim epitetima, koje niko ne voli čuti. I ako se sad pitaš, ok Barbara, a kako onda reagirati ispravno, tako da moj muškarac osjeti da mi se želi čim prije vratiti, da mi se želi opet približiti i da smo opet ko nekad dobri zajedno. I zato me veseli da ti mogu reći da ću u sljedećem videu, kroz primjer moje klijentice Sanje, koja se isto našla u takvoj situaciji, otkriću šta sam njoj predložila da napravi umjesto ovih klasičnih pogrešnih koraka, tako da se njen muškarac opet približio i to prije nego što je očekivala. Čak je i mene iznenadio kako je bio brz. I ako te ova tema štrecnula u srce i ako bi voljela dublje raditi na sebi i jednom zauvijek riješiti izazove u ljubavi koje imaš, onda odmah klikni na link ispod ili iznad ovog posta i rezerviraj svoj termin za jedan ženski opušteni inforazgovor, da lijepo nas dvije vidimo šta se kod tebe događa, zašto je, kako je i kako to možemo brzo i jednostavno promijeniti. Pozdrav!